Svibanj je Marijin mjesec, a u Trsatsko svetište nakon dvije pandemijske godine vraća se raznovrstan program svibanjskih aktivnosti u čijem središtu je proslava svetkovine Gospe Trsatske, čuvarice grada Rijeke. Na konferenciji za novinare najavljen je program Trsatskih Marijinih dana kao i humanitarna utrka Džir za Rožice, a čiji prihod će ići za prihvatilište za beskućnike Ruže Svetoga Franje. Majici milosti u subotu 7. svibnja hodočastit će članovi područnog bratstva Franjevačkog svjetovnog reda i Frame. U nedjelju 8. svibnja je nedjelja dobrog pastira, majčin dan, a i na večernjoj misi hodočašće pomoraca i branitelja, tako da će biti ovdje predstavnici pomoraca ovdje iz Primorja, odnosno grada Rijeke, ali i članovi udruge pomoraca iz Vrsi kod Nina, koji su također redovito dolazili ovom prilikom. Na večer, nakon svega toga i nakon misnoga slavlja, bit će i predstavljanje zbirke pjesama Dodir Anđela, Biserke Blažević, članice Franjevačkog svjetovnog reda, koja je željela i to uklopiti u ovaj događaj. Uoči svetkovine Gospe Trsatske 9. svibnja, liturgijsko slavlje u 18.30 predvodit će fra Dragutin Bedeničić, vikar Hrvatske Franjevačke provincije svetih Čirila i Metoda. Na samu svetkovinu Gospe Trsatske svete mise su u bazilici u 7, 8, 9, 10 i 11 sati. Ta u 11 sati je zavjetna misa Franjevaca Hrvatske Franjevačke provincije svetih Čirila i Metoda, koju predvodi fra Dragutin Bedeničić. A večernja misa u 18.30 je zavjetna misa vjernika grada Rijeke i Riječke nadbiskupije. Predvodi je nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić. Na toj će svetoj misi pjevati naš zbor Bazilike Majke Božje Trsatske zajedno sa zborom crkve Sveta Mati Slobode iz Zagreba. A 14. svibnja svi su pozvani na dobrotvornu manifestaciju, utrku Džir za Rožice, čiji prihod će biti namijenjen prihvatilištu za beskućnike Ruže Svetoga Franje. Početak okupljanja je u dvorištu prihvatilišta u 8.30, a start utrke je u 10 sati. Okvirno vrijeme za završetak utrke predviđa se oko 12 sati. I po završetku, za one koji to žele, slavit će se misa zahvalnica za sve dobrotvore u bazilici Majke Božje Trsatske. Džir za Rožice nije utrka natjecateljskog karaktera, već je dobrotvorna manifestacija. Svi sudionici će kao nagradu primiti prigodan dar kojega su izradili korisnici prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetoga Franje. Od dvorišta prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje, koje je u Baštijanovoj ulici, prolazimo kroz park Zvonimira Škerla, kroz Brajšinu ulicu, Trinajstićevu ulicu, do parka Nikola Hosta, prolazimo kroz ulicu Ivana Grohovca, Školjić, do ulice Franje Račkog, te kroz stube Petra Kružića do samog ulaska u naše Trsatsko svetište. Neki su spomenuli, joj pa dobro, pa nije to tako velika udrka, nije kilometarski, ali zahtjevna zbog te neke zadnje dionice, odnosno trsatskih stuba. Samim time je to jedan izazov, znači za sve one koji žele sudjelovati u ovoj utrci, znači može se hodati. Znači mi smo stavili otprilike 2 sata za cilj, za završetak te manifestacije, znači to je dovoljno za za one koji su vični u pješačenju, čak i ako imaju neko pomagalo za pješačenje. Kotizacija za sudjelovanje u utrci je ujedno prilog za rad prihvatilišta, te iznosi 100 kuna po sudioniku. Može se uplatiti na licu mjesta neposredno pred početak utrke ili izravno uplatom na broj računa, a detalji se mogu pronaći na službenoj mrežnoj stranici Riječke nadbiskupije.